Vaše ekscelencije, dragi gosti, dragi moji Banjalučani, dame i gospodo, na današnji dan prije 76 godina Banjaluka je oslobođena, ali tu nije stala priča o slobodi u našem gradu. Koliko je važno da sa ponosom i poštovanjem obilježavamo važne datume oslobođenja, toliko je važno da o slobodi pričamo svaki dan. Banja Luka je na današnji dan 22. aprila davne 1945. godine oslobođena od fašizma u Drugom svjetskom ratu. I sa pravom taj dan zovemo našim danom, svojim danom. Tada je u gradu Banja Luci, koja je imala oko 30.000 stanovnika, više od 5.000 ljudi dalo svoj život da bi Banja Luka danas bila ponosna na sve ono što je uradila. Svaka žrtva je upisana u temelje slobode ovog grada i svakoj toj žrtvi mora da odamo počast i zasluge. Nikada ne smijemo da zaboravimo heroje koje je Banja Luka dala, zahvaljujući kojima mi danas živimo u slobodnom, prkosnom i ponosnom gradu. Ne smijemo da zaboravimo Veselina Maslešu, Rudi Čajevca, Franju Kluza, Vahidu Maglajić, Radu Vranješević i Margitu Herc. Ne smijemo zaboraviti 700 partizanskih boraca, od kojih je preko 20 narodnih heroja Jugoslavije. Kada smo kod heroja, sjetimo se banjalučke porodice Mažar, koja dala tri narodna heroja, Ivicu, Josipa i Dragutina. Kada pogledamo unazad sve ovo vrijeme, onda shvatamo značaj i važnost tog 22. aprila 1945. godine. Tog dana je iz grad isjerano najveće zlo koje je zadisalo čovječanstvo, ne samo u 20. vijeku, nego u cijeloj istoriji postojanja svih naroda i svih građana. Isjeran je fašizam. Ali ne smijemo ni zaboraviti da je Banja Luku prije više od 100 godina Aranđelovdana 1918. godine srpska vojska oslobodila od okupatora. Mi proslavljamo zavjet naših predaka i zalog za naše potomke da u ovom gradu vječno i uvijek i vazda živimo slobodno. Banja Luka jeste oslobođena, ali nije bila uvijek slobodna. Prošao je ovaj grad mnoge okupacije, borbe, nesreće i nepogode, ali iz svake te nepogode, nesreće i nedaće izašao snažniji, odvažniji, prkosniji. Ako mene pitate, danas je Banja Luka, znam, najljepši grad koji volim, za koji živim i za koji se danas borim. Ako bi me pitali kakav je to grad i zašto se tako strastveno i strastvenim uvjerenjem branim činjenicu da Banja Luka nije samo mjesto za život, nego je Banja Luka ljubav, inspiracija i motivacija, rekao bih vam svima vama ovdje, samo da zastanemo na tren i odemo do žile kucavice našeg grada u Gospodsku ulicu. Da kroz zvuke ovog grada čujemo eho velikog Petra Kočića, koji nas sa jednakom snagom opominje ko smo i šta treba da budemo. Pričao bih vam onom što su meni kao mladom čovjeku govorili. Kada je davne 1969. godine Banja Luka posrnula i pala na koljena, ali ponosno ustala i postala ljepša i jača. Uzeo bih ponekog od vas za ruke. Odveo do manastira Gomionica. Tamo bi se napili hladne one izvorske vode. Onda onako umorni spustili bi se malo u hlad Ferhadije, slušajući umirujuća zvona sa crkve Svete Trojice. Iz podruma kastela čistio bih prah istorije, vadio njena slavna odlikovanja, pričajući ushićeno o slobodi i vijekovima njene prkosne hrabrosti. Popet bih ostao nedorečen. A znate zašto bi bio nedorečen? Jer se Banja Luka ne može riječima iskazati.
Banja Luku čovjek mora da živi i mora da se prepusti njenim damarima. Banja Luka je grad koji ima istoriju iz koje možemo svi da učimo. Sadašnjost o kojoj će se tek pisati. I budućnost koja će imati istorijski uspjeh. Banja Luka je posljednjih godina i decenijama dinamično se gradila i modernizovala, ali nju prijestolnim gradom Republike Srpske nikada nisu i nikada neće činiti ni zgrade, ni ulice, ni beton, ni asfalt, ni tržni centri, nego će vazda i uvijek činiti ljudi. Građevine njihovog duha solidarnosti, saosjećanja, prkosa, slobodarstva, patriotizma, koji se dokazuje, znate kako, poštenjem, dobrotom i odgovornošću. Baš onako kao što je početkom prošlog vijeka naš veliki Petar Kočić isticao da rodno mjesto nije i ne može biti otadžbina ako bi u njoj rodoljublje zbog bilo čijeg interesa bilo lišeno principa solidarnosti, pravednosti i jednakosti svih građana. Banja Luka je najveći srpski grad izvan Srbije, ali Banja Luka grad svih građana. Ona ne bi bila ovo bez različitosti kulture, vjere, tradicije i različitih identiteta. Najveći nacionalni umovi prve polovine prošlog vijeka nazvali su Krajinu pred stražom Srbije, a Banja Luku pred stražom Beograda. To nije riječ o nekakvom vojnom terminu, određivanju bojnog polja, međama neke nacionalne strategije, riječ je o neospornoj istorijskoj činjenici koju danas svi znamo, a to je međusobna zavisnost dva naša grada. Dve adrese, bez obzira da li između postoje granice, na bratsku bliskost, jedinstven duh, kulturni identitet, kolektivno sjećanje i civilizacijsku dužnost koju imamo. Dragi gosti, dragi moji Banjalučani, Banja Luka je prošla toliko toga da nemamo taj luksuz da joj mi budemo teret. Nemamo taj luksus. Kao mladog i mislećeg čovjeka ne ostavljam me misli o zdravom i pravednom društvu za koji se borim. Naprosto me progone i tjeraju misli o tom istom i pravednom i čestitom društvu za koje se danas mogu reći ponosno borim. Najviše me muči ono što najjasnije vidim. A to je naše ćutanje o nastanku pravednog društva. Zato je moja obaveza sada kao gradonačelnika da se borim za takvo društvo. Zbog protokola nastavit ću govor i dočekati naše uvažene goste iz naše Srbije koje ćemo pozdraviti aplauzom pa nastaviti govor. Poštovani predsjedniče Srbije, hvala vam na prilici da dođete u najveći, glavni i najljepši grad Republike Srpske. Hvala vam predsjednice vlade, hvala vam predsjedniče Skupštine Republike Srbije, hvala vam uvaženi ministri, predsjednice Republike naše Srpske, članu predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedniče Narodne skupštine Republike Srpske, ministri Republike Srpske, poštovani odbornici, evo desilo se da zbog veoma dragih gostiju govor koji sam započeo prekinem, ali evo čast mi je da ste danas ovdje i da nekoliko stvari koje sam počeo da govorim mogu da nastavim u nekoliko minuta, poštujući i izuzetno cijeneći vaše vrijeme i čast što ste nam ukazali i zajedno sa svima nama ovdje postali Banja Lučani. Naša borba je ovdje za čovjeka da se iskaže u punoći svog bića, da kaže ono što ga izjeda i ono što ga muči. Jer šta će nam grad u kome čovjek mora da sklapa oči pred nepravdom koja ga slučajno mimo išla, a već sutra može zakucati na njegova vrata? Šta će nam grad i sve u njemu ako čovjek želi da živi bez straha, mora da ćuti, ne bi li nekako odživio svoj vijek? Danas ne samo u našoj Banja Luci, nego dokle god seže naš jezik, sva izučavanja izvora nečije karijere i uspjeha svode se na nekoliko sljedećih pitanja. Komu je to sredio, koga je tu postavio?
Više skoro nikome ne pada na pamet da ono što je čovjek uradio je njegova zasluga i vrijednost isključivo njegovog rada. Svjestan sam da svako nastojanje da se društvo transformiše u bolje društvo jeste opterećenje za zajednicu, jer je ona sama često otporna na ideju promjena za koje se borimo. Ali pojedinac čvrstog srca, otvorenog uma, nije otporan na snove, na opojnu ideju da je moguće biti svoj na svome, uspješan, častan i pošten. Duboko sam uvjeren da je problem ne samo našeg društva, već globalno cijelog društva u cjelini u nedostatku snova. Da se sve društvene anomalije rađaju jer sistem proizvodi uspavane, uplašene pojedince koji hodajući po rubu egzistencije žmireći gledaju u budućnost. Moj cilj, moja misija i moj san je da izgradimo društvo slobodomislećih ljudi sa jednakim šansama. Trudim se i trudit ću se da ovo bude grad uspravnih ljudi koji čvrsto stoje i gledaju u bolje sutra. Da li je lako doći do tog cilja? Nije. Da li ćemo ikada odustati? Aman baš nikada. Dragi moji Banjalučani, dragi uvaženi gosti, želim nam onoliko koliko možemo ispuniti, a siguran sam da možemo sve. Sve što smo rekli. Želim nam da ovaj grad živi i promišlja tako da više nikada i nikome u Banja Luku ne pada na pamet da ulazi da bi je pokoravao ili ponižavao kako je bilo u dalekoj prošlosti. Da niko i nikada ne pomisli kako može da je osvaja tenkovima i trikovima. Da zna da se njome ne vlada i ne gazduje. Da se njome služi ljubavlju, poštenjem, čašću, dostojanstvom i prekosću. Želim da budemo slobodni, da mislimo svojom glavom koju imamo, osjećamo srcem i da se nikad ne crvenimo zbog svojih postupaka. Svi ćemo mi za Banja Luku biti istorija, ali će Banja Luka zapamtiti samo neke od nas. Od onog što danas radimo zavisi koliko će nas ljudi sjećati sutra. Banja Luka je danas na neki način već upisana u istoriju, jer ima najmlađe rukovodstvo. Banja Luka je danas grad mladosti u svakom smislu te riječi. Naš grad vode mladi ljudi. Svjestan sam da čovjeku što više godina ima, ljudi sve manje opraštaju greške. Ali ta odgovornost koja nosim nije moj teret, već moje pogonsko gorivo. Kao gradonačelnik trudim se da Banja Luka bude vođena iskrenim i časnim namjerama, te da ljudi koji imaju odgovornost u rukovođenju ovog grada nikada i ni za šta ne odstupe od zacrtanih ciljeva. Ideje, poleta, snage, entuzijazma, volje da koračamo naprijed, naše danas i naše sutra, budućnost koju ne prodajemo i oko koje nikada ne pregovaramo. Dragi gosti, danas je meni pripala čast da vam govorim u ime grada Banja Luke. Nadam se da će me Banja Luka pamtiti, a i vi kao dobrog domaćina. A ja ću svakako ovaj dan i ovu priliku zaista pamtiti do kraja života, s obzirom na čast koja mi je ukazana, na drage goste koji su došli i na sve vas koje vidim ovdje. Sreća nam slobodan dan Banja Luke, sreća nam dan grada. Jednu rečenicu, punih 5 godina sam se borio da moje dvije najbolje prijateljice koje su oboljele od najteže epilepsije na svijetu, Republika Srpska je najveći donator u cijelom svijetu za pronalazak lijeka za najtežu epilepsiju, moja Tatjana koja nije među nama i Milana koja se još bori i Republika Srpska o kojoj se pričati u cijelom svijetu kao najveći donator za epilepsiju. Ovaj divni čovjek je dobio plaketu sestre Gajić koja je danas ustoličena, koji je, da znate, uvažene dame i gospodo, režirao film Djeca posvećena roditeljima koji su izgubili 3-4 djece u ratu odbrambeno otadžbinskom, koji je ovdje nažalost bio, koji ima senzibilitet prema čovjekovoj patnji i koji je snimio film o mojim prijateljicama Lica Lafore i koji je pokrenuo jednu planetarnu priču koja je obišla cijeli svijet. Denise Ljudino, živio. Hvala vam.